Općina Jakovlje na sinoćnjoj je sjednici općinskog vijeća pokrenula četvrte izmjene i dopune prostornog plana, a sve zbog dolaska austrijskog investitora koji će tamo otvoriti tvornicu za aviodijelove. To znači da sve ide onako po planu kako smo i planirali. Mi ćemo znači sad uputiti dopise prema javnopravnim tijelima i trebali bi imati negdje u 7. mjesecu oko 19. opet vijeće gdje ćemo donijeti odluku da smo izmijenili prostorni plan, što je uvjet da bi mogao investitor FACC krenuti sa ishođenjem građevinske dozvole. Dobra je vijest da će se radovi na novoj tvornici provesti u jednoj umjesto u dvije faze kako je prvotno planirano. Nakon znači preskonferencije u vladi, investitor je sjeo i donio konačan plan, a to je da ne ide sa izgradnjom u prvoj fazi i drugoj, nego sve se objedinjuje u jednu fazu i to će se sve započeti 2021. godine. Da će obodvije biti gotove 2021. godine, to vam sad ne mogu reći, ali sigurno je to jedan dobar pokazatelj, znači da će se i brže zaposliti još više ljudi iz našeg područja i okolnih općina. Podsjetimo, tim će se projektom u Jakovlju proizvoditi dijelovi za najpoznatije svjetske zrakoplove i njihove motore. Sama investicija vrijedi između 35 i 45 milijuna eura, a otvorit će se i više stotina novih radnih mjesta. U Bistri je održana sjednica općinskog vijeća. Uz aktualni sat raspravljalo se o 13 točaka dnevnog reda. Išli smo evo na izmjene, druge izmjene proračuna koje su vezane uz to jer smo evo jedna od 100 općina koja dobila voucher od 15.000 eura za besplatan Wi-Fi, tako da ćemo na 15 lokacija na području općine Bistre kroz sljedećih nekakvih dva mjeseca postaviti znači Wi-Fi gdje će biti besplatan za korištenje, znači to će biti većinom kod društvenih prostora. Moram reći da su upravo u tijeku radovi na kompletnom energetskoj obnovi našeg vrtića, investicija 3,5 milijuna kuna. S nestrpljenjem se očekuje otvaranje natječaja za reciklažno dvorište, dok je natječaj za javnu rasvjetu zaključen. Postavljanje LED rasvjete općini će donijeti dugoročnu uštedu. Investicija cirka 3,5 milijuna kuna, idemo u izmjenu 1800 lampi rasvjetnih tijela na području naše općine, znači kompletna LED rasvjeta prema najnovijim standardima koji još nisu propisani stupa na snagu, taj mislim uredba 1.7. koja propisuje točno jačinu ovoga i svjetlosti u kelvinima. Uz provođenje brojnih zahvata u infrastrukturi, različiti projekti realizirat će se tokom cijele godine. Dugo smo ih čekali, no prave ljetne temperature konačno su stigle. Gotovo cijelu Hrvatsku zahvatio je toplinski val, a s visokim temperaturama svatko se nosi na svoj način. Biti puno tekućine i u hladu sjediti, ne šetati puno po vrućini, baš kad je vruće. Morate malo hlada, malo hladno popiti i sve u redu, ne smetiti direktno na sunce. A šta ćemo drugo? Mora jedanput biti vruće. Velike vrućine, upozoravaju liječnici, opasne su za zdravlje i to posebno kod starijih osoba i kroničnih bolesnika. Mogu uzrokovati toplinski udar i iscrpljenost, ali i pogoršati postojeće zdravstvene probleme. Zato je iznimno važno pridržavati se osnovnih savjeta. Ako je ikako moguće, ne izlaziti. Ako ipak izlazimo vani, onda se treba zaštititi sa laganom odjećom, po mogućnosti da je ta odjeća od prirodnih materijala, prvenstveno lana, da je široka, da imamo šešir sa velikim obodom i dobro je nositi naočale. Veliku ulogu u borbi protiv vrućina imaju i hrana i piće. Hrana treba biti lagana, nemasna i što manje začinjena. Isto tako važno je izbjegavati i alkoholna, te pića s previše šećera i kofeina. Trebali bi piti prvenstveno vodu, trebali bi piti u vodi dodano malo, recimo limuna ili blago, odnosno jako razrijeđeni sok. Nije dovoljno uzimati samo vodu, jer mi znojenje gubimo elektrolite, ali naš znoj je u stvari razrijeđena sol, za razrijeđen natrijev klorid, znači gubimo natrij, klor, magnezij. Važno je znati i da su simptomi toplinskog udara glavobolja i vrtoglavica, crvena, topla i suha koža, ubrzani puls te povišena tjelesna temperatura i gubitak svijesti. Unesrećenu osobu potrebno je premjestiti u hladniji prostor, smjestiti u vodoravni položaj te hladiti mokrim oblozima i pozvati hitnu pomoć.